svetoga Pavla apostola Tito. Predragi, podarila se milost Božja, spasiteljica svih ljudi. Odvojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih pobuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i pojavak slave velikoga Boga i spasitelja našega Isusa Krista. On sebe dade za nas, da nas odluči od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani koji lepuje oko dobrih djela. Riječ Gospodin. Slava
Maris, Sina Maris.